Da je ponekad dobro i pozitivno govoriti te konstantno upozoravati, govori činjenica da iako su temperature zraka na nekim mjestima dosezale 40 stepeni Celzijevih, velikih požara, barem kada je u pitanju područje Tuzle, nije bilo. Nakon požara koji je zahvatio područje Hercegovine, službe civilne zaštite su u konstantnoj pripravnosti. Profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla je mobilna i spremna odgovoriti svakom zadatku, ističu iz gradske službe civilne zaštite. Ukoliko ne budu oni mogli odgovoriti zadatku, normalno ima zakonska procedura da se oni obraćaju civilnoj zaštiti, gdje mi tražimo pomoć od susjednih opština i u stvari mi smo dužni pomoć susjednim opštinama ako dođe do pojave tih otvorenih požara. Budući da visoke temperature zraka stvaraju povećanu opasnost od požara, iz civilne zaštite grada Tuzla poručuju da je požare moguće izbjeći ako se ne bacaju opušci cigareta na otvorenom, odnosno izbjegava paljenje trave, niskog rastinja i smeća, naročito u blizini šuma. Federalni hidrometeorološki zavod Bosne i Hercegovine i za naredna tri dana izdao je crveno upozorenje upozoravajući na ekstremno visoke temperature. Stanovnici mjesne zajednice Tušan, tačnije naselja Rasovac, te mjesne zajednice Požar službi civilne zaštite Tuzla već su uputili zahtjev za dodatnu opskrbu vodom. Ono što mi možemo da uradimo, to je da možemo angažati vatrogasce da voze cisterne do tih mjesnih zajednica, što ćemo sigurno da tako i uradimo u ovom momentu. Od ostalih mjesnih zajednica mi još nismo dobili nikakve zahtjeve, znači, ali očekujemo u narednim danima, ako ovako nastane, iz prakse nekadašnje koja je bila prije. Budući da je riječ o rubnim mjesnim zajednicama u kojima se uzgajaju i domaće životinje, ekipe će pružiti svu potrebnu pomoć, kazao je Hadžić. Koliko će ti zahtjeva biti, hoće li biti, to u ovom momentu mi stvarno ne možemo reći da će to biti. Kad dođu zahtjev, razmotrit ćemo i uključiti se te aktivnosti. Hadžić dodaje da poučeni dosadašnjim iskustvom, ukoliko se nastave ovakve vremenske prilike, rasće i potreba rubnih mjesnih zajednica za vodom. Građani nemaju razloga za brigu, dodaje, te ističe da su svi upoznati sa preporukama koje treba poduzeti ukoliko dođe do velikih požara ili eventualnog nestanka vode, te da će shodno praćenju stanja na terenu biti poduzimane predviđene aktivnosti u slučajevima kriznih situacija koje za posljedice mogu imati velike materijalne štete ili ugrožavanje ljudskih života.